Brata sam prošle godine ukopao, našli ga u pilici. Jednoga brata koji je bio stariji od mene 7 godina. A jednoga brata ukopao sam ove godine 11. juli. I on je bio stariji od mene oko 5 godina. Moja, kao moja djeca, ona se ošla preko šume, dvojica. I oni prešli nisu ni jedan. Jednog sam ukopao prošle godine, to su doktor našli u masovnoj grobnici, a jednoga još nisam pronašao ništa. Još uvijek je traganje, još uvijek je vapaj i potraga posmrtnim ostacima, jer blizu 8000 ljudi u Bosni i Hercegovini nije pronašlo svoje najmilije, jer još uvijek nema tijela i ne može da započne pravo žalovanje. Molila bi vas da pitate gospodina Krstića ako može, da li nema nade, da ne postoji negdje neko, bar to moje dijete koje su mi iz ruku uzeli živ. Jer ga sanjam, kaže, vako mi nosi cvijeće, kaže, majka, evo ja sam došao. Ja ga grabim, pitam, gdje si sine bio? Bio sam, majka, u Vlasanci, sve do sad sam bio u Vlasanci. Pa bi molila ako bi gospodin Krstić znao to nešto, da bi bio negdje živ. Od 2003. godine, kako su počela ukopavanja u posmrtnih ostataka u Srebrenici, da tokom godine njihovo psihičko stanje oscilira i medicinsko i psihičko stanje. I da nastaje jedan period kada dobijaju informaciju o identifikaciji. Period kada odlaze u centre gdje trebaju da prepoznaju i prihvate te posmrtne ostatke. Onda period priprema za sahranu, onda sam period sahrane i onda postoji period jedan smirivanja. 2009. dobila sam prvi izvještaj iz identifikacijskog centra u Tuzli da su mi pronašli muža. Nekoliko mjeseci kasnije dobila sam izvještaj da su mi pronašli srednjeg sina Admira. U 2011. dobila sam poziv iz Tuzli ponovo za identifikaciju od starijeg sina. Kad sam to završila i kad sam ga ukopala u memorialni centar Potočare, tada sam ukopala i posljednju nadu. Svi moji rođaci, bližnji, sva moja porodica, znači, bila je sahranjena. Nisam imala više kome da se nadam, nisam imala više koga da čekam. Istina je izašla na vidjelo, znači, obistinilo se ono što je najgore za mene. Ostala sam sama. U sklopu cijelog njihovog psihičkog i tjelesnog zdravlja, jako je teško dobiti od njih viziju budućnosti. Rekla bi da ne mogu da zamisli viziju, jer je sve povezano sa mrtvima, sve je povezano sa žalovanjima, sve je povezano sa trenutnim bolestima u porodicama, sa gubicima. Tako da je vrlo teško da ih odmaknemo i da ih uputimo na budućnost i da budućnost ima smisla. Kako koje jutro osvane, kriješ oči da ne vidiš jutra kako idu djeca u školu. Kako muževi idu na posao, kako se ove za ruke.
Sve je nekako pomiješano sa tom smrću. Ako dobije unuče od svoje kćerke, onda žaluje zbog toga što oni koji nisu tu, da su oni mogli biti svjedoci toga i da im uvijek nešto fali. Tako da stalno, ja im stalno nudim život, oni mene nude smrt, rekla bi tako. I ko je preživio Srebrenicu, ko je preživio rat, ko je preživio sve ovo što sam ja preživjela, vjerujte da on tamo ne može da živi. Tamo živi, kad dođete, uspomene se vraćaju, filmove, ko da gledate iz svog života, dođete sami u svoju kuću, ne imate više porodicu, ne imate više najdraži osoba koje ste izgubili, koje nikad više niste vidjeli, za koji znate da nisu među živima. Takvi kuća, pored moje kuće, ima, vjerujte, na stotine, gdje sve, jedna kuća, jedna stara žena, druga kuća, jedna žena i tako redom. I kako koja žena umiri, ti se kuće zatvaraju i nema tu života. Tamo je bolno živjeti.